Ovom poznatom pjesmom u izvedbi Kiseljačke klape Dišpet počeli su dan Joze Penave u Kiseljaku. Manifestaciju koja je održana na trgu koja nosi njegovo ime pozdravili su brojni Kiseljačani, ljubitelji sevdalinke koji su imali priliku poslušati pjesme tog poznatog BH glazbenog stvaratelja. Nakon što je u Kiseljaku dobio ulicu, a potom i trg s bistom, od ove godine imaće i kulturnu manifestaciju Dan Joze Penave u organizaciji Udruge Arka i podršku općine Kiseljak. Već dugo ova ideja je u nama i mi smo stvarno željeli da realiziramo. Dan Joze Penave su idealan način da pokažemo stvaralaštvo i rad velikog umjetnika Joze Penave koji je iz naše općine i tu je razlog da ova manifestacija koju ove godine smo organizirali u dva dana postane tradicijska. Još kao dječak Penava je pokazivao zanimanje za glazbu, tradicijsku pjesmu i tamburu. Prisjećaju se nešto stariji Kiseljačani. Jozo Penava je kod dijete iz Paleža dolazio u Hrvatski dom, moj otac i ostali, kad su svirali pa malo da odmore, čaj, piće, ovo ono, Jozo bi, od tambure do tambure. Ja Jozo obično cijenim, ostalo, ja sam skoro 20 godina vodio naš tamburaški orkestar, onda možete misliti šta mislimo o Jozo. Pa mislim da je manifestacija jedna koju je Kiseljak zaista zaslužio, posebno radi našeg Joze, jer je to čovjek koji je pored naše kuće vrlo često prolazio tamo, sa mojim tatom pio kavu i nekad smo znali zapjevati, a mislim da je to onaj, ovo što se sad priprema da je izvanredna stvar. Kiseljak se na svoj način odužio tom glazbeniku, autoru mnogih pjesama o svom rodnom kraju. A kako je opjevao i mnoge druge gradove u našoj zemlji, Penava bi trgove mogao imati diljem Bosne i Hercegovine, kazao je poznati radiotelevizijski novinar i voditelj Enver Šadinlija, koji je kao mladi novinar s njim često surađivao. Oj Mostaru, moj Beharu, to je Jozina pjesma. Pio o Sarajevu, od Iliđe do Bembaše, do sela Nahorevo. Pisao pjesme o Banja Luci, pisao pjesme o Vrbasu, o Drini, o našim ljepotama, o našim ljepoticama. Njegove su pjesme pjevali najbolji izvođači. Ja se nadam da su ovo početni koraci kako bi se Jozino ime trajno urezalo u njegov kraj kojem je on toliko dao. Zato Jozo Penava ne samo da je zaslužio kao glazbenik, on je to zaslužio i kao humanista i kao čovjek. On je svugdje gdje je bio s ponosom govorio o ovome gradu, o svom rodnom mjestu, tako je živio i rado ga posjećivao i o njemu je pjevao. U glazbenom dijelu programa nastupili su osim klape Dišpet i vokalni ansambl Srma iz Fojnice, Abdusamir Šljivar iz Kiseljaka te članovi udruge Jozo Penava iz Viteza. Inače, ovo nije dio našeg repertoara, jer klapa Dišpet uglavnom pjeva dalmatinske pjesme, pop, moderne, duhovne, ove za Božić, ali u Kiseljak smo uvrstili onaj i mislim da će se publici svidjeti. Ovo je izvedba pjesme na jedno potpuno nov način i planiramo uskoro i snimanje spota za ovu pjesmu. Pjevamo, sviramo pjesme Joze Penave, naravno i ostale, ali uglavnom sevdalinke i tako slične pjesme. Jako smo sretni da smo večeras u Kiseljaku i da smo dio ove manifestacije posvećene Jozi Penavi, dakle čovjeku koji je obilježio muzički Bosnu i Hercegovinu, a evo posebno jel Kiseljak i bližu okolinu. Za njega kažu da je bio utemeljitelj i voditelj tamburaškog sastava sada BHRT-a, koji su gosti sljedećeg koncerta sa desetak solista.